Jučer je na Pulskim Valkanama održana središnja manifestacija ovogodišnjeg ružičastog mjeseca. Riječ je o tradicionalnoj humanitarnoj utrci koju organizira Pulski klub žena liječenih od karcinoma dojke Gea pod nazivom Neću Ben, sad je ura. Ove godine utrka je održana pod geslom Ni priša, ma niča čekati, a na nju se prijavilo najviše sudionika do sada, njih 450. 120 ih je sudjelovalo u utrci na 6 km, a ostali su se odlučili svoj doprinos dati kroz rekreativnu šetnju na dionici od 1800 metara. Organizacija utrke financirana je sredstvima iz operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020 iz Europskog socijalnog fonda, od kojeg je klub GEA za svoj projekt dobio gotovo 450 tisuća kuna, odnosno gotovo 60 tisuća eura. U sklopu tog projekta zaposlili smo psihoterapeuta, jednog koordinatora programa. Naravno, provode se joge, kreativne radionice, podrška i suport farmaceuta i fitoterapeuta koji su jako važni našim ženama tijekom bolesti. Evo, upravo smo prošli tjedan obaviješteni kako nam je odobreni projekt Ministarstva zdravlja, u sklopu kojeg ćemo zaposliti još jednu djelatnicu, tako da isto tako imati ćemo predavanja i suport nutricionista u partnerstvu sa Zavodom za javno zdravstvo, odnosno Nastavnim zavodom za javno zdravstvo Istarske županije, s kojim jako dobro surađujemo. Zahvaljujući građanima, na utrci je jučer prikupljeno 18.800 kuna, odnosno gotovo 2.500 eura, kojima klub GEA Pula nastavlja pružati podršku oboljelima ne samo od raka dojke, već i oboljelima od drugih malignih bolesti. Naime, od prikupljenih donacija nastaviti će se financirati savjetovališta onkologa, psihoterapeuta, farmaceuta i fitoterapeuta, limfna drenaža, fit grupa, šijacu tretmani, joga i kreativne radionice, ali i pomagati potrebitima u kupnji dodataka prehrani kao i pružanje jednokratne pomoći. Grad Pula podržava financijski ovu udrugu, a naravno da je svima nama zadatak da pobudimo svijest naših sugrađanka o tome koliko je važno provoditi preventivne preglede dojki i samo preglede dojki kako bi se spriječilo ubrzano razvijanje karcinoma dojke, jer znamo svi da je vrlo važno što u ranijem stadiju otkriti karcinom dojke kako bi se mogao liječiti uspješno. Obilježavanje ružičastog mjeseca u organizaciji kluba GEA biti će zaključeno utrkom Bacalar Run 30. listopada, koja će biti održana u Baderni u organizaciji Alden Bacalara i Teći isti piti.